Pola devet je, više nikom ne dam riječ, samo sebi. Evo, mi se nismo hvalili previše tko smo mi i kakvi smo, ali nas je druga strana hvalila kada su vidjeli da ćemo ipak imati 8 vijećnika. Onda su, možete to pogledati na slikama, bili vrlo kiselog lica, vrlo tužni, razočarani, a čuo sam kako su nas nazvali, pitbullovi su ušli u vijeće, znači mi smo pitbullovi u tom vijeću, tako da mi ćemo se truditi da budemo pripitomljeni pitbullovi, da lijepo s njima surađujemo i radimo, da ih ne ujedamo, ali to samo znači koliko nas oni vrednuju i hvala im na tome. A koliko nas još vrednuju, odnosno ovih naših 37 elektora, pokazuje i činjenica da su oni do zadnjeg časa činili sve da nam obore listu. Da smo imali 32, onda ne bi mi imali listu i niko od nas sa naše liste ne bi ušao u HNV, u novi saziv. U subotu sam dobio poruku koja je kružila među njima, ove sadržine, ipak nismo odradili posao, imat će listu. E, to je bila njihova tuga. Ali oni ne znaju ili znaju da mi imamo oca Gerarda Tomu Stantića koji nam je uvijek pomogao kad je bilo najteže. Njemu smo se obratili kada smo spašavali Bunjevačko kolo, Hrvatski kulturni centar od stečaja, u koji su ga, nažalost, oni uveli. Njemu smo se obratili kada smo spašavali Dužijancu od načina kako su oni predložili i izglasali u Subotičkoj skupštini, opet, nažalost, zbog naših, koji su to htjeli preko noći, bez crkve i bez Bunjevačkog kola preuzeti. I sada su nas htjeli također skrajnuti, kako se to kaže, a mi smo se obratili ocu Gerardu, njegovom zagovoru i vjerujemo da je nam je on pomogao. Što hoću reći, njemu je stalo do hrvatske zajednice, ali cjelokupno, zajedno s njima. I ono što smo čuli ovih dana u priopćenju gospodina Kuntića, da je narod izabrao, mi ćemo mu na prvoj sjednici reći da prihvati 2300 naših potpisnika i da prizna i te potpisnike narodom, a ne samo onih njihovih 5500 ili koliko je bilo. I onda će nas biti jako, mislim, puno više nego samo, ako je narod, samo DSKV. To će biti jedna od naših uloga, da mi svi budemo narod i da svi radimo zajedno za dobrobit svih Hrvata, kako god ih ovako nazivali, Bunjevci, Šokci, Hercegovci, Srijemci, kako god, a svi smo Hrvati. I svi da se zauzmemo za dobrobit, za budućnost naše hrvatske zajednice. Gospodin Alojzije Stantić je vjerojatno ovdje najstariji, pa ću njemu još dati da kratko se obrati, onda ćemo izmoliti molitvu i prijeći na jelo i piće.